Ostanite, dragi moji gledatelji, sa mnom. Preporučit ću vam jednu izvanrednu kremu koju ćete sami praviti od samo 2 sastojka koji će nevjerojatno pomoći prirodnom uklanjanju vaših hemoroida. Hemoroidi nisu opasni po život niti ugrožavaju vaš život, no simptomi koji izazivaju vrlo su neugodni. Nekada se tegobe smanjuju same od sebe, ali u većini slučajeva se ponovo vraćaju u istom ili još težem obliku, specijalno ukoliko izuzetno loše liječite. I danas mi znamo preko 50% osoba nakon, recimo 50. godine života doživljava same hemoroide. I ukoliko ste jedna od tih osoba koja nikako ne može riješiti ovaj problem, ova današnja mješavina specijalnih biljaka će vam izvanredno pomoći. Možemo reći, hemoroidi su spušteni analni jastučići, a analne jastučiće imamo od rođenja. One se nalaze ispod sluznice analnog kanala 2 cm od izlaza, a unutar jastučića je splet arterija i vena, koji je mišićnim i elastičnim nitima vezan za stijeku analnog otvora. Krvnih žila ima mnogo više nego što je potrebno za prehranu tkiva, što znači da tu krv ima i mnogu drugu funkciju. A je funkcija punjenje i povećavanje analnih jastučića. Krv ne prolazi kroz tkivo, već izravno ulazi u same arterije i sa vremenom, naravno, osobe specijalno kada se značajno naprežete, kada imate stolicu, imate lošu prehranu, imate ove probleme sa hemoroidima. Oni kao takvi imate ih raznih stupnjeva i po učestalosti, ja moram reći po situacijama kada su puno gore, i ukoliko redovito vaši analni jastučići i hemoroidi krvare, imate bolove, svrbeže i slično, današnje biljke će vam izvanredno pomoći. Želio bih vas prije svega upoznati sa nečim što se naziva bijeli hrast. Postoje mnoge vrste bijeloga hrasta koje uspijevaju širom svijeta, ali kora bijelog hrasta možda nije najpoznatija od njih. Pretpostavljam da je većina ljudi upoznata sa stablom, ali da je mnogo manje njih svjesno njegove slavne prošlosti kao lijeka. I za jedno jednostavno razumijevanje, kora od bijeloga hrasta je izvanredan prirodni lijek koji značajno djeluje na funkcioniranje vaših krvnih žila i ovih analnih jastučića. Vi kada lokalno mažete sami bijeli hrast ili preparate od bijeloga hrasta, ili ovu današnju miješanu koju nam budem rekao, prirodno i sigurno ćete početi zacjeljivati probleme sa krvnim žilama i vaši hemoroidi će imati manju upalu i sa vremenom će se početi, naravno, smanjivati bez jedne nuspojave. Kola bijelog hrasta ili Quercus alba već se stoljećima koristi kao biljni lijek. A kao što je slučaj sa mnogim biljnim lijekovima, sve je veći znanstveni interes za sposobnosti kole bijelog hrasta za liječenje raznih bolesti. Ono što je jako interesantno reći, ova biljka kao danas, što je znamo kao bijeli hrast, je porijeklom iz Sjeverne Amerike. I mi kada se vratimo u prošlost, recimo 450 godina unatrag, znamo da su domorodci ili domorodački Indijanci, koji su živjeli ili žive u, naravno, Sjevernoj Americi, koru bijeloga hrasta koriste za mnoge zdravstvene blagodati, o kojima u našoj emisiji neću pričati. Međutim, mi danas ovakvu vrstu prirodnog lijeka jednostavno možemo kupiti u dućanima zdrave hrane. Kupuje se kao forma praha, čajeva, tinktura, kapsula i slično. Imat ćemo iznimne zdravstvene blagodati. A one zapravo iznimne zdravstvene blagodati duguju impresivnom sadržaju hranjivih tvari u samome kori od bijeloga hrasta. Prije svega u njima imate veliku količinu vitamina B12, željeza i kalija, a također ima sadržaj tanina negdje između 15 i 20%. Da mi to jednostavnije shvatite, tanini su specijalne kemikalije koje možemo naći u određenim biljkama. Tako nalazimo u ovoj biljci koje se nalazi bijeli hrast. Ti tanini su odgovorni za veliku većinu ovih zdravstvenih blagodati. Tako će i ovi tanini koji se nalaze u kori bijeloga hrasta vama značajno pomoći uklanjati vaše tegobe. On se itekako može stavljati lokalno na oštećenja kao što su hemoroidi, ali na bilo koje druga kožna oštećenja. I što mi danas zapravo želimo? Treba vam 2 sastojka, kao što sam rekao na početku emisije. Prvi korak će biti da odete u dućan zdrave hrane, i ovo ćete napraviti najčešće putem interneta. Kupit ćete prah od kore od bijeloga hrasta. To je sastojak broj 1. Sastojak broj 2 će vam biti da isto tako u dućanima zdrave hrane kupite mast od nevena. Neven je izvanredna biljka koja se koristi za brojne zdravstvene blagodati, specijalno probleme sa kožom, isto tako i hemoroidima. I dakle, nema jednostavnije verzije.
U jednu malu posudu svaki dan ćete uzeti jednu malu žličicu praha od bijeloga hrasta, pomiješat ćete sa 2 male žličice masti od nevena. Dakle, mast od nevena, kora od bijeloga hrasta u formi praha, sve to lijepo promiješajte i možete lokalno mazati na vaše hemoroide. I mažete ih 1 do 2 puta dnevno. Oni blaži hemoroidi će vjerojatno se povući značajno u 24 sata. Međutim, naravno, ako imate hemoroide koji su težeg oblika, vi njih ćete vjerojatno rješavati malo duži vremenski period. Ali nek vas to zapravo ne brine, ako ovaj prirodni lijek vama riješi hemoroide bez jedne nuspojave. Dakle, kora od bijeloga hrasta i nešto što se naziva neven su izvanredne biljke. Napravite ovu krasnu mješavinu masti i praha od kore od bijeloga hrasta i na nevjerojatan prirodan način lokalno uklanjate same hemoroide. Da li vi imate ikakav prirodni lijek koji je pomogao vama u smanjivanju hemoroida, podijelite naravno sa svima nama. Pišite dolje ispod video zapisa slobodno. I naravno ovaj video zapis podijelite možda i sa vama dragim osobama, pa da ovakve vrste informacija dobiju i naravno druge osobe koje možda nikada nisu čule za ovako nešto. A naravno svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite moje svakodnevne savjete i moje prirodne savjete vezane uz zdrav način života, naravno pretplatite se na moj kanal. A svi ostali koji želite moje osobno liječenje, želite dobiti moje specijalne programe prirodnih liječenja, kako ja zadnjih 17 godina liječim pacijente iz cijeloga svijeta, nazovite moju ordinaciju, pa ćemo, drage volje, ja osobno se potruditi izvešiti vaše bolesti i oboljenja. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, naravno da ovo nije jedini prirodni lijek za liječenje hemoroida, o kojima sam ja naravno pričao na mome kanalu. Što vam još može pomoći, otkrite ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.